Ja sam Snežana, volonterka sam u programu Moje mjesto pod suncem. U programu volontiram zadnjih 5 godina. U početku sam volontirala na radionici informatike, a trenutno vodim instrukcije iz matematike za djecu za osnovnu i srednju školu. 3, 4, sad! U program sam se uključila zato što volim raditi sa djecom, volim učiti druge. Za svu djecu iz programa želim da izađu iz začaranog kruga siromaštva i shvate da oni mogu puno više od toga. Pa prvenstveno ona je jedna jedinstvena osoba. Od prvog trenutka kad se uključila u naš program pokazala je nevjerojatan entuzijazam i želju i volju za pomoć toj djeci. Vrlo je prisutna, vrlo je aktivna i ulaže onaj dodatan napor koji u biti nikad ne možemo tražiti od volontera, to ide iz njih samih. Što bih htjela u biti istaknuti je njezin rad posebno s jednom djevojkom koju ona pratila od osnovne škole pa do srednje i tu ona je postigla nevjerojatne rezultate. Ona je uložila dodatno vrijeme i trud kako bi pokazala toj curi da ona može bolje i više. Ona je vjerovala u nju, ona je vjerovala u njezine sposobnosti i onda naravno da su stigli rezultati. Ono što mene fascinira kod Snežane je što su to stvarno njena djeca. To nisu korisnici, to nisu njeni učenici, to su baš njena djeca. I ona konstantno o njima priča s toliko strasti, s toliko ljubavi i toliko želi da uspiju, da izvuku najviše iz toga i da stvarno zavole učenje, da zavole školu, a ne samo da napišu ispit i dobe prolaznu ocjenu. I to mi je baš inspirativno. Snježana naša, ti osim matematike voliš igrati i nogomet. Da, volim sport. Ajmo igrati.